U jednom raskošnom dvorcu na vrhu Brežuljka, gdje se oblak često spušta do samih prozora, živio je mladi milijunaš Marko. Bio je to čovjek koji je već u svojim 30. godinama zaradio bogatstvo vrijedno milijarde, ali iako je imao novac, moć i sve što je poželio, u srcu mu je nedostajalo nešto. Ljubav, njegovi roditelji, ugledna i stara aristokratska obitelj, odlučili su da je vrijeme da se Marko oženi. Ali ne bilo kako, brak je dogovoren s bogatom, ali navodno ružnom djevojkom iz druge velike obitelji. Ta djevojka, Katarina, bila je poznata po svom neobičnom izgledu, s kožom koja nije bila glatka, već prekrivena sitnim mrljama i ožiljcima. Ljudi su je često izbjegavali i ogovarali zbog njenog izgleda. Ali rijetki su znali kakvo je zapravo srce nosila. Marko je cijeli život zamišljao da će se oženiti prekrasnom ženom iz visokog društva, onom vrstom žene koja ulazi u sobu i svi zastanu da je pogledaju. No, umjesto toga, njegovi roditelji su mu predstavili Katarinu kao idealnu mladenku, poslušnu, bogatu, ali i, nažalost, po izgledu daleko od onoga što je on zamišljao. U početku, Marko je bio ljut i razočaran. Kako da se oženim ženom koja nije ni blizu ljepote? Kako će to izgledati pred mojim prijateljima i poslovnim partnerima? Razmišljao je. Osjećao se zarobljenim u igri obiteljskih interesa i novca, jer nije želio nikoga povrijediti, ali nije mogao zanemariti vlastite osjećaje. Dani su prolazili, a dan vjenčanja se približavao. Marko nije ni pokušavao upoznati Katarinu, smatrao ju je samo još jednom preprekom. No, sudbina je imala druge planove. Jednog jutra, dok je šetao vrtom dvorca, Marko je spazila Katarinu kako sama sjedi kraj ružičnjaka. Izgledala je tužno, ali istodobno dostojanstveno, s nekom tajanstvenom snagom u očima. On je prišao tiho, osjećajući neobičnu želju da je upozna bolje. Zdravo, rekao je neobavezno, ali s malo nervoze u glasu. Katarina je podigla pogled i blago se nasmiješila. Zdravo, gospodine Marko. Razgovor je krenuo stidljivo, ali kako su minute prolazile, Marko je shvaćao da je Katarina daleko od njegove početne percepcije. Nije bila samo lijepa, bila je mudra, pametna, puna topline i smijeha koji mu je činio dan ljepšim. Nikad nisam htjela biti netko kome ljudi osuđuju zbog izgleda, priznala je, ali uvijek sam vjerovala da prava ljepota dolazi iznutra. Marko je osjetio kako mu se srce mijenja, kako se pred njim otvara nova dimenzija života koju nije poznavao. Došla je i večer vjenčanja. Kad je Katarina stupila u dvoranu u svojoj vjenčanici, Marko nije mogao skinuti pogled s nje. Bila je transformirana, ne zato što je netko promijenio njen izgled, već jer je njezina unutarnja svjetlost sijala toliko jako da je sve sumnje i predrasude poništila, kad je prvi put zgrabio njenu ruku. Shvatio je da je napravio najbolji izbor u životu. Njihova priča nije bila samo o bogatstvu i ljepoti, bila je to priča o ljubavi koja se rađa iz prihvaćanja, razumijevanja i duboke povezanosti dvoje ljudi koji su na kraju pronašli sreću tamo gdje su najmanje očekivali. Nakon što je Marko ugledao Katarinu u toj vjenčanici, sve njegove sumnje i predrasude nestale su kao da ih nikada nije ni bilo. No, nije bilo lako odmah potpuno povjerovati u sreću. Dugo godina bio je zarobljen u svijetu očekivanja drugih, a sad je iznenada pred sobom imao nešto iskreno, nešto što je moglo promijeniti njegov život zauvijek. Prije nego što su krenuli na medeni mjesec, Marko je odlučio bolje upoznati Katarinu. Nije mu bilo važno što su svi pričali. On je želio znati tko je ona zapravo. Jednog jutra, dok su sjedili u vrtu dvorca uz šalicu kave, Marko ju je upitao: Katarina, reci mi, kako si ti doživljavala svoj život do sada? Ona je duboko udahnula i pogledala prema horizontu, gdje su se zeleni brežuljci spajali s nebom. Znala sam da me ljudi gledaju drugačije, rekla je tiho. Često su se ljudi smijali mom izgledu, šaptali iza leđa. Ali nikada nisam dopustila da me to slomi. Naučila sam da se prava ljepota ne mjeri očima, već srcem. Imam svoje snove, svoje želje, iako možda nisam imala priliku biti kao druge djevojke u visokom društvu. Marko ju je gledao s divljenjem. Znam da si jaka. I želim da znaš da ja te poštujem zbog svega što jesi. Taj trenutak bio je početak nečeg posebnog. Marko je počeo shvaćati da njegov svijet nije samo o novcu i izgledu. U Katarini je otkrio prijateljicu, povjerljivicu i ženu s kojom je mogao dijeliti svoje najdublje misli. Nekoliko tjedana kasnije, odlučili su zajedno posjetiti mali gradić gdje je Katarina odrasla. Marko je želio vidjeti svijet kakav je ona poznavala,
a ona je s radošću dijelila svoju prošlost. U maloj kući na kraju ulice, Katarina ga je upoznala sa svojim roditeljima, skromnim, ali dobrim ljudima koji su je uvijek učili da ljubav nije u izgledu nego u karakteru. Taj posjet ostavio je dubok trag u Markovom srcu. Vidio je koliko je Katarina voljena i koliko je zapravo bila drugačija od svih onih površnih ljudi koje je do tada poznavao. No, priča nije išla bez problema. Jednog dana, dok su šetali gradskim trgom, Marko je ugledao neke svoje prijatelje. Neki od njih su ga pozdravili hladno, a drugi su otvoreno komentirali Katarinin izgled. Jedan od njih čak se nasmijao i rekao: Marko, jesi li siguran da si dobro odabrao? Zar ti nije žao što si se vezao za nekoga takvog? Marko je osjetio bol, ali i ljutnju. Okrenuo se prema Katarini, koja je stajala mirno, ali joj se vidjelo da joj je srce zaboljelo. Ne, rekao je odlučno. Ona je žena mog života. Nije to što je netko drugi misli, nego ono što ona jest. Njegova iskrenost i hrabrost nisu samo iznenadili njegove prijatelje, nego su i Katarinu učinili ponosnom. Vratili su se u dvorac, gdje su nastavili graditi svoj život zajedno, daleko od površnosti i lažnih osmijeha. Kroz godine, Katarina je polako ali sigurno počela mijenjati percepciju ljudi oko sebe. Postala je primjer snage i ljepote koja dolazi iznutra. A Marko? On je naučio da prava ljubav ne poznaje granice. Nakon povratka iz malog grada, Marko i Katarina su se vratili u dvorac, ali život se nije odmah smirio. Marko je morao balansirati između svojih poslovnih obaveza, pritisaka obitelji i nove, neobične sreće koju je našao uz Katarinu. Iako su mu njegovi roditelji bili odlučni da brak bude samo formalnost, a onda se pridržava društvenih normi, on je sve više osjećao kako ga veza s Katarinom mijenja iznutra. Jednog kišnog popodneva, dok su sjedili kraj kamina, Katarina je otvorila svoje srce. Marko, rekla je tiho, znam da je naš put težak. Ljudi nas gledaju i pričaju iza leđa. Ali ja želim da znaš da sam spremna boriti se za nas. Za tebe, za nas dvoje. Marko je uhvatio njenu ruku i stisnuo je. Ti si moje svjetlo, Katarina. Znam da nije lako, ali želim da svi znaju tko si ti i što zapravo znači ljubav. S vremenom, njihova veza postala je primjer mnogima. Katarina je kroz svoje iskustvo počela pomagati drugim djevojkama koje su bile žrtve površnih prosudbi društva. Organizirala je radionice, predavanja i kampanje o samopouzdanju i prihvaćanju sebe. Marko je, pak, odlučio u poslovnom svijetu biti drugačiji. Počeo je ulagati u projekte koji su pomagali siromašnima i onima kojima je pomoć zaista bila potrebna. Njegova moć i novac nisu služili samo njemu, nego su postali alat za promjene, no, nisu svi bili sretni zbog ovih promjena. Njegovi poslovni partneri, naviknuti na stari način, počeli su se protiviti njegovim idejama. Uskoro je Marko dobio prijetnje i nevolje u poslu, ali Katarina mu je bila najveća podrška. Jedne večeri, dok su razgovarali o svemu što se događa, Katarina je rekla: sjećam se kako su me kao djevojku s ožicima svi odbacivali. Ali znaš što? Ti me voliš zbog mene, ne zbog mog izgleda. I to je ono što nas čini jakima. Marko se nasmiješio. Bez tebe ne bih znao tko sam. Ti si moja snaga, i baš u tim trenucima, kada je njihov život postao ispunjen ljubavlju, ali i izazovima, stigla je vijest koja će promijeniti sve. Katarina je trudna, radost je bila neizmjerna. Unatoč svim poteškoćama, znali su da će njihova ljubav sada dobiti novi smisao, no, kako trudnoća napredovala, Katarina je imala i strahove. Bojala se hoće li njihov sin ili kći biti prihvaćeni u svijetu koji je toliko okrutno osuđivao njezin izgled. Marko je svaki put nježno smirivao njezine strahove: naš će dijete biti voljeno. Govorio bi joj, jer će imati najjaču ljubav koju čovjek može poželjeti. Kad je došao dan poroda, u bolnici su bili zajedno, držali se za ruke i gledali u budućnost s nadom. Kad je dijete ugledalo svjetlo dana, Marko je osjetio suze u očima. Bilo je to najljepše biće na svijetu. Katarina je držala svoju bebu i kroz suze rekla: ovo je naša sreća. Naša nova prilika. Njihova priča o ljubavi, prihvaćanju i snazi nije stala na tome. Postali su poznati ne samo kao moćan poslovni par, nego i kao ljudi koji su pokazali da prava ljepota dolazi iznutra i da ljubav može pobijediti sve prepreke. Prošlo je nekoliko mjeseci otkako su Marko i Katarina postali roditelji. Mala Lara, njihova kćerkica, donijela je toliko radosti u njihov dom.
Dvorac je sada bio ispunjen smijehom i dječjim koracima, a Katarina je, unatoč umoru, sijala od sreće, no, svijet izvan zidina dvorca nije bio ni približno nježan kao što je bio njihov mali raj. Već je prvih dana bilo jasno da će odrastanje male Lar biti ispunjeno izazovima. Jednog dana, dok je Lara sjedila u kolicima u parku, jedna od susjeda, žena iz visokog društva, prolazila je pored i tiho prokomentirala: baš je neobično dijete za jednu obitelj kao što je njihova. Katarina je čula komentare i osjećala kako joj srce zgrča. Marko je primijetio njezinu zabrinutost i zagrlio je: ne brini. Šapnuo joj je: mi smo jači od njihovih riječi, ali, iako su se trudili štititi Laru, ona je počela osjećati pritisak okoline. U školi su druga djeca bila nemilosrdna, ismijavali su njenu mamu i njezin izgled. Lara je donosila kući suze i pitanja koja su nju i Marka rastuživala: zašto me djeca ne vole? Pitala bi tiho, Marko bi je tješio: jer ne znaju bolje, ali ti si posebna. I uvijek ćeš biti voljena kod nas. Katarina je organizirala sastanak s učiteljicom, tražeći da se situacija promijeni. Počeli su edukativni programi o toleranciji i prihvaćanju različitosti. Iako je bilo teško, Lara je polako stjecala prijatelje koji su je voljeli zbog nje same, a ne zbog bilo čega drugog. U međuvremenu, Marko je u svojoj firmi prolazio kroz velike promjene. Neki od njegovih najbližih suradnika nisu mogli prihvatiti njegovu promjenu, kako u privatnom životu, tako i u poslovanju. Postojali su pokušaji da ga se diskreditira, pa čak i da ga se ukloni iz uprave. Marko se osjećao kao da je zarobljen između dva svijeta, starog, hladnog i okrutnog poslovnog svijeta, i novog, toplog i iskrenog života koji je izgradio sa svojom obitelji. No, Katarina mu je bila najveća snaga. Jedne večeri, dok su sjedili u njihovoj biblioteci, Katarina je rekla: znaš, Marko, ti si čovjek koji mijenja svijet. I znam da nije lako, ali ja vjerujem u tebe. Vjerujem u nas. Te riječi bile su mu poput svjetionika u tami. Shvatio je da je ljubav koju dijeli s Katarinom i malom Larom najjača sila koja može nadvladati sve prepreke. Njihova borba nije bila samo za njihovu sreću, već i za bolju budućnost njihove djece i svih onih koji su bili osuđeni zbog različitosti. Godine su prolazile, a njihova priča postala je inspiracija mnogima. Marko i Katarina su dokazali da prava ljepota dolazi iznutra, da ljubav pobjeđuje predrasude i da se život može promijeniti ako vjerujemo u dobro i u sebe. Godine su prolazile, a mala Lara je odrastala u okruženju koje je bilo daleko od savršenog, ali puno ljubavi i topline. Iako je imala privilegiju života u raskošnom dvorcu i obilje svega što novac može kupiti. Odrastanje joj nije bilo lako, u školi se i dalje suočavala s isključivanjem i nerazumijevanjem. Djeca su se često ismijavala njezinoj mami, Katarini, jer je izgledala drugačije od većine drugih majki. No Lara je s vremenom naučila kako ignorirati zlurade komentare i pronaći prave prijatelje koji su ju prihvaćali takvu kakva jest. Marko i Katarina su odlučili ne samo štititi svoju kćer, već i podići svijest u zajednici o važnosti prihvaćanja i ljubavi bez predrasuda. Organizirali su različite događaje, predavanja i humanitarne akcije koje su privukle pažnju medija i običnih ljudi, no, svijet je znao biti okrutan, pa se jedan dan dogodilo nešto što će promijeniti njihovu obitelj zauvijek. Dok je Lara igrala u dvorištu dvorca, pojavila se skupina djece iz susjedstva koja su je ometala, ismijavala i bacala joj ružne riječi. Lara se povukla u sebe, skrhana, a Katarina je čula njen plać i pojurila van. Zašto? Zašto ne mogu biti normalna kao i druga djeca? Jecala je Lara u očima svoje majke. Katarina ju je zagrlila i rekla: Lara, ti si posebna i jedinstvena. Nikada ne smiješ zaboraviti koliko si voljena. Naši problemi ne definiraju tko smo. Ljubav nas čini jakima. Marko je odlučio poduzeti konkretne mjere. Pozvao je roditelje djece koja su maltretirala Laru i održao s njima ozbiljan razgovor o vrijednostima, toleranciji i ljubavi. Bio je odlučan da njegova kći neće biti žrtva predrasuda. Istovremeno, Marko je u poslovnom svijetu nastavio svoj rat protiv zastarjelih normi. Njegove inicijative za inkluzivnost i društvenu odgovornost naišle su na otpor, ali i na veliki broj ljudi koji su se priključili njegovoj viziji. Katarina je nastavila svoj rad s mladima i ženama koje su se osjećale marginalizirano zbog izgleda ili drugih razloga. Postala je poznata govornica i aktivistica,
a njezin životni put inspirirao je mnoge da prihvate sebe i bore se za svoje mjesto pod suncem. Njihova ljubav, koja je nekada bila pod velikim pritiskom, sada je bila snažnija nego ikada. Zajedno su pokazali da se predrasude mogu pobijediti, da se ljubav može pronaći na najneočekivanijim mjestima. I da pravi karakter dolazi iznutra, ne izvana. Lara je odrasla u djevojku punu samopouzdanja i dobrote, nasljeđujući snagu svojih roditelja. Svaki put kad bi netko pokušao osuditi nju ili njezinu obitelj, ona bi se sjetila riječi majke: ljubav nas čini jakima. Kako su godine prolazile, Lara je polako shvaćala koliko je život ponekad nepravdan, ali i koliko je važno ostati vjeran sebi. U srednjoj školi, iako je već imala nekoliko pravih prijatelja, i dalje je osjećala teret očekivanja i pogleda drugih. Njezini roditelji, Marko i Katarina, činili su sve što su mogli da joj pruže sigurnost i ljubav, no svijet oko nje bio je često okrutan, jednog hladnog zimskog jutra. Lara je zakoračila u školu s mješavinom uzbuđenja i straha. Te je godine bila izabrana za predstavnicu razreda, što joj je donijelo određeni ugled, ali i zavist nekih školskih kolega. Na hodniku je naišla na grupu djevojaka koje su, skrivene iza osmijeha, širile tračeve o njoj. Znaš li ti da je tvoja mama i dalje predmet sprdnje? Jedna od njih je rekla naglas, gledajući je provokativno. Lara je duboko udahnula i odlučila da neće dopustiti da je to slomi. Moja mama je hrabra žena koja je izgradila svoj život bez obzira na predrasude. A ja sam ponosna na nju, rekla je odlučno, gledajući ih ravno u oči. Ta njena hrabrost ostavila je mnoge u šoku, ali i otvorila vrata novim prijateljstvima. Sve više djece počelo ju je gledati drugačije, s poštovanjem. Kod kuće, Marko i Katarina su pratili sve te promjene s ponosom, ali i brigom. Znali su da je put njihovoj kćeri još uvijek težak. Jedne večeri, dok su zajedno večerali, Marko je podijelio svoju brigu. Lara je postala jaka djevojka, ali svijet je još uvijek nepravedan. Moramo biti tu za nju i zaštititi je koliko god možemo. Katarina se nasmiješila i dodala, i upravo zato moramo nastaviti našu borbu. Za nju i za sve one koji se osjećaju drugačije. Tijekom sljedećih godina, obitelj je doživjela još jedan važan preokret. Marko je odlučio povući se iz svakodnevnog vođenja svoje tvrtke i posvetiti se humanitarnim projektima. Posebno onima koji su pomagali djeci i mladima u teškim situacijama. Katarina je, s druge strane, pokrenula fondaciju koja je pružala podršku ženama koje su bile izložene diskriminaciji zbog izgleda, invaliditeta ili siromaštva. Postala je glas onih koji nisu imali glas. Lara je odrastala uz ove uzore, učila kako se bori za pravdu i kako se ljubav i poštovanje ne mogu kupiti novcem, već moraju dolaziti iz srca. U jednom od svojih školskih projekata, Lara je održala govor o tome kako je važno prihvaćati sebe i druge, bez obzira na razlike. Svi smo mi različiti, i to je naša najveća snaga. Ne smijemo dozvoliti da nas osuđuju po izgledu, imanju ili bilo čemu drugom. Prava ljepota dolazi iznutra, rekla je pred punom dvoranom. Njene riječi su dirnule mnoge. Nekoliko roditelja i nastavnika prišlo joj je nakon govora, izražavajući divljenje i potporu. No, život nije bio samo niz pobjeda. Pojavili su se i novi izazovi, poslovni problemi, zdravstvene tegobe i unutarnje sumnje. Marko je, nakon godina neprekidnog stresa, imao srčani udar, što je cijelu obitelj natjeralo da uspori i preispita prioritete. Katarina je bila neumorna u svojoj podršci, dok je Lara, iako mlada, pokazivala zrelu brigu za oca. Tata, moraš paziti na sebe. Mi te trebamo, govorila bi mu dok bi mu držala ruku. To su bili trenuci kada su svi shvatili koliko su međusobno povezani i koliko je ljubav ključ svega. Nakon što se Marko oporavio, obitelj je odlučila provesti više vremena zajedno, daleko od gradske buke i stresa. Preselili su se u malu kuću kraj mora, gdje su dani bili ispunjeni smijehom, šetnjama i razgovorima. Tu, u tom miru, Lara je pronašla inspiraciju za svoje buduće snove. Željela je postati socijalna radnica, pomagati drugima baš kao što su i njezini roditelji pomagali. Katarina i Marko su ponosno gledali svoju kćer kako raste u prekrasnu, snažnu i empatičnu osobu. I dok su se mnogi i dalje bavili površnim stvarima, njihova obitelj znala je pravu vrijednost života. Nakon preseljenja kraj mora, život Marka, Katarine i Lar dobio je potpuno novu dimenziju. Svakodnevica je bila mirnija, ali ispunjena smislom i novim planovima. Lara je krenula u lokalnu srednju školu, gdje je po prvi put zaista osjetila kako je biti dio zajednice bez okrutnih predrasuda.
Upoznala je ljude različitih sudbina, s kojima je dijelila snove i izazove. U jednom od školskih projekata, Lara je organizirala akciju prikupljanja pomoći za obitelji u potrebi u njihovoj zajednici. Svojim iskrenim govorima i entuzijazmom zarazila je mnoge, a i Marko i Katarina su s ponosom sudjelovali, no, baš kad su svi mislili da su prebrodili sve prepreke, stigla je neočekivana vijest. Markova tvrtka, iako povučena iz svakodnevnog upravljanja, naišla je na ozbiljne financijske probleme zbog loših investicija koje su napravljene dok on nije bio uključen u posao. Dugovi su počeli prijetiti opstanku firme, a s njima i ugled obitelji. Marko se suočio s najtežom bitkom u životu, nije želio razočarati svoju obitelj i sve one koji su mu vjerovali. Svakodnevno je radio s timom stručnjaka, tražeći načine da spasi što se spasiti može. Katarina je bila njegova stijena. Ne daj se, Marko. Zajedno možemo sve, govorila bi mu, držeći mu ruku tijekom dugih noći punih neizvjesnosti. Lara je, iako mlada, pokazivala zrelost i snagu koju su rijetki imali u tolikoj dobi. U školi je organizirala humanitarne koncerte i događaje kako bi pomogla obitelji. Mi smo tim, govorila bi, i zajedno smo nepobjedivi. Za vrijeme te krize, obitelj je još jednom pokazala koliko je njihova ljubav snažna i neništiva. Svi su radili zajedno, bez obzira na teškoće, i baš kad se činilo da će sve krenuti nizbrdo, pojavilo se svjetlo na kraju tunela. Uz pomoć dobrih prijatelja, poslovnih partnera koji su vjerovali u Marka i Katarinu, te podršku lokalne zajednice, uspjeli su stabilizirati financije. Marko je naučio da je ponekad u životu najvažnije priznati svoje slabosti i zatražiti pomoć. Katarina je, s druge strane, nastavila širiti svoje aktivnosti, stvarajući mrežu podrške za žene i obitelji u teškim situacijama. Postala je poznata i cijenjena ne samo u njihovoj zemlji, već i izvan nje. Lara je upisala fakultet socijalnog rada, s jasnom misijom pomoći drugima, na svečanom događaju povodom 10 godina od njihovog vjenčanja, koji su organizirali u dvorcu kraj mora. Marko je pred okupljenima održao emotivan govor. Naša priča nije samo o meni ili Katarini. Ovo je priča o ljubavi, hrabrosti i vjeri u bolje sutra. Zajedno smo uspjeli promijeniti sebe i svijet oko nas. Hvala vam što ste dio našeg puta. Katarina je suznih očiju stajala kraj njega, ponosna i ispunjena. Lara je sjedila u publici, gledajući svoje roditelje i razmišljajući o tome kako će jednog dana i ona pisati svoju priču, nastavljajući nasljeđe ljubavi i hrabrosti.